S nama je Filip Topol, projekt menadžer Media Toolkita, pobjednik Webfest. Dakle, reci nam, evo Ja, molim? kažem web app natjecanja na Webfestu, prvog web app natjecanja, ajmo reći. Tako je. Pobjedili ste vjerojatno, da prvo želim čestitati na pobjedi, vjerojatno je bilo teško, bili ste u finalu sa još dva startupa, Moja garaža i Vet Cloud. Dobro, idemo mi sad na ono najvažnije, Media Toolkit. Može čisto samo oni koji nisu upućeni, čisto u dvije rečenice, što je Media Toolkit i kome je namijenjen? Media Toolkit je alat koji zapravo pomaže analizi sadržaja na prvenstveno news portalima. U biti on korisniku daje listu najpopularnijih članaka u stvarnom vremenu. Popularnost se mjeri po broju dijeljenja članaka na društvenim mrežama, znači trenutačno Facebook, ali uskoro ćemo uvesti i Twitter i namijenjen je prvenstveno zapravo ljudima koji se bave objavom ili uređivanjem sadržaja, znači novinarima i medijskim kućama, kao i blogerima ili nekim manjim uredništvima gdje je nekoliko novinara. Dobro, koliko dugo ste razvijali Media Toolkit? Media Toolkit je sad već u razvoju godinu dana, s time da prvu godinu dana znači razvili smo sustav, postavili ga na noge, bio je nekakvoj beta fazi i onda smo krenuli razgovarati s novinarima kako, da li bi oni to koristili, koje bi još funkcionalnosti htjeli vidjeti i tu nam je na neki način, iako smo imali jako dobar feedback od novinara, problem bila skalabilnost. Da smo morali krenuti praktički od nule, ponovno sve postaviti što se tiče i bazne arhitekture i toga kako ćemo sustav kasnije, kako će rasti, morali smo postaviti od nule i evo sada je zapravo zaživjela tajmo reći verzija broj 2, upravo prije par dana je bio relaunch i sada se prebacujemo na business development, na ovakve konferencije, marketing i traženje klijenata. Dobro, reci koliko je teško bilo se probiti u samo finale na Webfestu? Pa konkurencija je bila dosta jaka, bilo je znači 11 timova, s time da neki nisu mogli doći, tako da ajmo reći 8 timova je pitchalo svoje startupe. Bilo je jako zanimljivih ideja i to ideja koje baš, ajmo reći, su u tom profilu koji se tražio, to je znači jedna niša koja će se zapravo poremetiti u potpunosti s tim novim proizvodom. Naprimjer, Vet Cloud je jedan takav, bila je jedan startup koji cilja na dermatološke probleme, odnosno ljude koji se bave dermatologijom i probleme koje ženama imaju možda sa kožom, tako da isto jedan zanimljiv startup. Tako da bilo je stvarno dobrih ideja, ali eto, sva sreća ili mi smo zadovoljni s time da smo uspjeli ući u finale i da smo mogli onda još kroz tu jednu zadnju minutu objasniti žiriju zašto bi mi trebali ići u New York. Dobro, dobili ste $50,000 ako se ne varam. To je znači... U biti da, nismo konkretno dobili novce, nego plaćen nam je put i ostanak tamo u New Yorku kroz tih nekoliko dana dok će biti TechCrunch Disrupt. Znači sve podmireni su troškovi i naravno ono što zapravo se ne može izraziti novcima, to je mogućnost da tamo se družimo sa svim tim ljudima, da ih upoznamo, da čujemo njihov feedback na naš startup i ono što je nama posebno zapravo to zanimljivo, to je da je New York središte medijske industrije i mjesto zapravo gdje su svi veliki igrači i nadamo se da će nam to zapravo otvoriti mogućnost da se tamo predstavimo i da zaista na jednom tako velikom tržištu i na jednom središtu validiramo ideju. Dobro, kakvi su sad daljnji planovi? Znači idete u New York, predstavit ćete Media Toolkit na Disruptu, vjerojatno upoznat neke investitore, možda neko uloži nekakve novce. To bi bilo super, znači brže bi rasli, ali kakve su znači iza kulisa nekakve planovi za budućnost? Znači, spomenuo si prije da ćete ugraditi Twitter, odnosno kad bi to uopće moglo krenuti van za Twitter? Pa ono što nam ovaj novi sustav omogućava je da zapravo vrlo lako možemo dodati nove funkcionalnosti, znači tako je napravljeno modularno, skalabilno. Ja računam da bi Twitter sigurno trebao biti dodan u Media Toolkit u roku sljedeće 2 mjeseca. Također puno će se raditi još na tome da sustav zaista radi vrlo brzo, da što prije dolaze obavijesti novinarima, jer tome je on namijenjen, da što prije zapravo obavijesti na neku vijest koja može biti veliki hit. Isto tako širenje na druge društvene mreže, znači Google Plus i LinkedIn koji sve imaju veću važnost, ali i neke zapravo druge funkcionalnosti koje su nam još u planu, koje ćemo zapravo pokušati periodički dodavati.
To je što se tiče samog razvoja proizvoda. S druge strane, rekao sam, nekako ćemo pokušati sad sve više stavljati na razvoj baš poslovnog modela, odnosno traženja i klijenata, znači da možemo pokazati da zapravo već imamo medijske kuće koje to koriste i nadamo se da ćemo već u roku sljedeća 2 tjedna moći obavijestiti sa 2 zaista velika europska imena od medijskih kuća s kojima ćemo potpisati ugovor i nakon toga zapravo nastaviti u tom pravcu. Prije toga se pojavljujemo isto tako 10. i 11. listopada na Webit konferenciji u Istanbulu, gdje također ćemo imati priliku Media Toolkit, tražiti dalje zapravo nove korisnike, razgovarati s njima, uvodimo jedan cjelokupni sustav koji će nam pomoći da cjelokupni daljnji razvoj baziramo na komunikaciji s korisnicima, na njihovim željama, idejama i tako dalje. I u potpunosti se pripremati za New York, jer smatramo da je to ono stvarno nekako vrhunac, vjerojatno će biti sljedeće naše godine i da moramo biti potpuno spremni i sam alat da bude sve ove stvari koje sam naveo, ali zapravo i mi kao tim da istražimo sve, da se pripremimo i da budemo spremni za taj pitch. Za kraj imam još jedno pitanje, kako mislite zarađivati? Koji je način zarade? Pa način zarade je prvenstveno od medijskih kuća, odnosno od ugovora sa medijskim kućama. To je način koji zapravo već sad radimo, znači direktni kontakt sa medijskim kućama, velikim medijskim kućama po Europi, koji bi zapravo ovisno o broju novinara, o tome koliko stranica žele pratiti, koje neke napredne funkcionalnosti žele koristiti, s njima dogovaramo nekakvu cijenu koju će oni to plaćati. Uz to, znači, ajmo reći plan B ili ono što također planiramo uvesti je plaćanje online, gdje zapravo bilo koja osoba može doći, platiti kreditnom karticom i reći ja želim to koristiti 1 ili više mjeseci, tako da na taj način će i možda nekakva manja uredništva, blogeri ili osobe koje sami vode svoj sajt isto moći koristiti Media Toolkit, ali kažem naš cijeli napor i naš sales će trenutačno biti puno više koncentriran na medijske kuće, ali nekako smatramo da trenutačno tu puno više možemo dobiti kada se usporedi sa uloženim trudom i tim cijelim sales dijelom. Ok, Filip, hvala ti puno, želimo vam puno sreće u New Yorku, nadamo se da ćete rasturiti i poznati one ključne ljude koji će vam pomoći da Media Toolkit zaživi na globalnoj razini. Puno hvala i tebi, eto, nek ti se ostvare ove tvoje riječi i lijepe želje. Može, čujemo se naravno još, ako bude prilike iz New Yorka, pa napravimo još jedan kratki intervju. Naravno, dapače. Može, čao. Pozdrav.